ću svugdje vidjet nova mjesta, daleka i nesvana ko san. Nove avanture, baš svaki novi dan. Izletni, džuravci kapsu zabrati. Svi blagi, svi vedri, svi skupa na tom čudnom putu. Čarobne lude priče ti ćeš čut. Jurassic Coast. O miševima i ljudima. Ajmo društvo, još malo. Mama, tako je visoko, bojim se. Brodo, molim te, nemoj gleda dolje. Promašaj! Na! Imaš sreće što se moram držati za ovo, inače bi te ščepao. Ej, Rano, ulovi me! Ej, vas dvoje, dosta za frkancije. Lijepo je, hoćeš? Pa bilo bi lijepo. Mama! Bilo je gusto. Evo ga. Rano, danas si napravio veliku pogrešku. Da učitelj Sauros zna što si učinio, ne želim ni zamišljati. Pa onda mu nemoj ni reći. Prestani me zafrkavati i budi konačno odgovorniji. Ne viči, Rano je samo bio dobar prema meni. Sjeti se, mi smo samo još klinci. Ali morate se truditi. Želite pronaći svoje roditelje ili ne? Znaš što želimo. Onda morate biti pažljiviji, bez iznimke. Pogledajte mene. Znate, jutros dok ste se vi bezbrižno vani igrali, učitelj Sauros se tuširao. Njemu je to važno jer se tada opušta i ne želi da ga se iz bilo kojeg razloga smeta. Ali... Što je? Nikus! Stižem, učitelju? Nikus! Stižem. Nikus! Kao što ste čuli, dan nam je svima počeo loše. Međutim, moramo se truditi i dati sve od... Zašto se uopće trudim? Hajde, idemo, krećemo, brzo! Ej, zašto se gurate? Ha, tako je. Možda je ovo sretno putovanje, možda nađete roditelje. Toplo se nadam. Ovaj put ja nisam kriv. Pokušajmo se zanjihati, to bi nam moglo pomoći da se izvučemo. Imam ga! Bravo! Teško za vjerovat, umoran sam. Ne brini, Stego, vjerujemo ti. Bravo, svaka čast. Ha? A tko si ti? Zadovoljstvo mi je, ja sam Nikola. Mi smo počašćeni, ali reci nam gdje smo? Ne znate, ovo je veličanstveni grad Milano, a mi smo na katedrali. Kad bude završena, ovo će biti najveća crkva u gradu. A koliko za to treba? Kako tehnologija napreduje, mislim da će trebati stoljeće ili dva. I ti živiš ovdje? Ne, nažalost ne. Ostao sam bez doma, gazda me izbacio. Ajoj. A čime ti se bavi gazda? On je pekar i to najbolji u cijelom Milanu. To je gazda po mom ukusu. Sve se dogodilo jučer. Kao i svaki dan, i jučer sam se bavio svojim poslom, nikom nisam smetao. Pekao sam kruh baš onako kako me gazda Toni naučio. Nisam mogao ni zamisliti što će se dogoditi. O, čovječe, gdje je čokolada? Pa ovdje sam je ostavio. Miš ju je uzeo.
Znao sam da će prije ili poslije biti nevolja. Ti pohlepni gadni štakore, ukrao si svu čokoladu koja mi je trebala za tortu za kneževu proslavu. Ubrzo sam shvatio da je sretno razdoblje moga života završilo. I tako sam napustio svoj krasni dom, a nevin sam. Vjerujemo ti, ako želiš pomoći ćemo ti. Tako mi je drago da ima još dobrih duša u ovom okrutnom svijetu. Kad smo kod toga, a otkud vas 4? Pa zapravo nas je 5. 5? Oprostite, ali ne ide vam matematika? Gdje smo ovaj put došli? U Milanu, najljepšem gradu na cijelom svijetu. U tvojoj kući? Nemaš jedino ti probleme, mi tražimo naše roditelje. Ovdje ih tražite na krovu crkve? Ne, posvuda! Jel nam možeš pomoć? Pa čekajte da razmislim. Pretpostavljam da izgledaju slično. Kao mi, samo veći. Moji su malo veći od mene. Možda vam bude mogao pomoći. Slijedite me. Jeste li kad vidjeli toliko knjiga? Ali gdje smo? Ovo je radna soba gospara Leonarda, a on je najveći učenjak u gradu. Ako postoji bilo kakav trag o vašim roditeljima, bit će ovdje. Kakav je to miris? Sad nije vrijeme da misliš na glad. Dolazi iz pekare Gazdetonija ispod nas. To nikad nećemo pregledati. Podijelimo se. Tako je, prije krenemo, prije se odmaramo. Hej, gdje ćeš? Taj me miš uvali u nevolje, ukravši mi moju čokoladu. Moramo se potruditi smisliti novu ideju za večerašnju tortu Ginetto. I to prije kneževe proslave. Trudim se, ževe, trudim, ali to nije lako. Hej, Ranu, što sad izvodiš? Imamo posla. Ej, vi tamo! Ruke k sebi! O, bježimo! Imam jednoga, šefe. Gubimo vrijeme. Nisam našao maminu sliku. Ja sam našao još manje. Ovdje samo piše o nekim reptilima koji žive u kanalizaciji. Naši roditelji u kanalizacijama nemoguće. Možda su vaši prijatelji bili bolje sreće? Ha? A gdje su Ranu i Nunci? Ovdje sam, ali mislim da sam prouzročio nevolje. Ništa čudnom. A što si sada napravio? Samo sam htio vidjeti što tako fino spremaju u pekari. Nunci me slijedila i ulovili su je. Jadna Nunci, spasimo je. A što da radimo? Kad Toni i Ginetto završe s kolačem, obično se prošetaju po gradu. To je pravi trenutak da je oslobodimo. I kakav je plan? Otišli su, imamo 5 minuta. Zar ne Ha? zaključavaju vrata? Da, ali ključ je tamo skriven. Sređeno. Ključ! Tu je! Hurra! Stego buđenje! Stego! Stego! Ej, eno Nunci! Nećete vjerovati što mi se dogodilo! Ispričat ćeš nam poslije. Vidiš što imamo ovdje? Mislim da su to obični mali lopovi. Molim te, zatvori vrata, Ginetto. Da, gazda! Ako nešto mrzim, to su lopovi. Vratite se tu!
Izvrsno miriše. Prekrasan je. Šefe, ovaj put se nadmašili sebe. Da. Genijalno. Krošice i kandirano voće ispečeno u slatkom kruhu. Ovo je jako ukusno. Tko bi to pomislio? Ok, bacimo se na posao. Treba ispeći barem 100 kolača za Kneževu proslavu. Izvrsno. Knez će biti oduševljen. Zato što ste dobro radili, poklonit ću svakom od vas 1 kolač. Gazda Toni vam u znak zahvalnosti želi pokloniti... Ej, je li to naš kolač? Što bi to trebalo značiti? Hodajući kolač? Tko to misli da može otići s jednim od mojih kolača? Kladim se da je isti ukrao i čokoladu. Predajem se, sve priznajem, kriv sam. Ej, pa ja te poznam, ti si Armando, štakor koji živi u gradskoj kanalizaciji, jel tako? On nije lopov, samo je siromašan i gladan. Istina, nisam je danima, mirisu iz pekare, teško se odupreti. Hej, imam pitanje. Jesi li možda vidio dolje nekoga sličnog nama, samo većeg? Zapravo dolje u kanalizaciji živi jedan glas. Vrlo neljubazan aligator koji mi stalno krade hranu. Barem to u odvodima nisu naši roditelji. Joj, Kneževa zabava samo što nije počela, a mi još nismo smislili ime za kolač. Šefe, a zašto ga ne zovemo Pandetoni? Pa da, Tonijev kruh i kako mi to ovdje talijanski kažemo, to će biti sigurno Pandetoni. Žao nam je što nećemo stići pojesti kolač, ali stiže meteor. Ranu, izazvao si svakakve nevolje ovaj put. Upravo si, obećam da ću idući put biti pažljiviji. Ako se mene pita, ti misliš trbuhom, a ne glavom. Što mogu kad mi je trbuh ponekad glasniji od glave? I zato ću se sada najesti ovog slasnog kolača.